Prvi slovenski muzikal Cvetje u jeseni i kazališna predstava Priznam dva su opažena ostvarenja producentice iz Ljubljane Miše Stanko. Miša je dijete miješanog slovensko-hrvatskog braka. Kaže da joj je baš to dalo širinu koja mnogim ljudima nedostaje. Više vidim, više čujem, više znam. Tolerantnija sam do svega. Nemam problema sa identitetom. Ja sam svoj čovjek. Ističe da nisu važna krvna zrnca, već odgoj kojim roditelji u djecu usađuju vrijednosti. Da li ja pripadam više na hrvatsku ili na slovensku stranu, ne mogu reći, obožavam oba dvije strane. Svaka ima nešto lijepo što je mene napravilo. U kazalište se zaljubila u osnovnoj školi, a kao zrela osoba uspjela je povezati tu ljubav i posao. Kroz njega dokazuje da je kultura najveća vrijednost i temelj identiteta svakog naroda. Živimo tu u Sloveniji ili u Hrvatskoj i da je kultura najviše što narod ima. I kultura je ono što će ostati iza tebe. I ta identiteta mi je više važnija nego bilo kakva druga. Cvetje u jeseni slavi jubilarnu 100. izvedbu. Zato se Miša šali da pravi Slovenac nije onaj tko se popeo na Triglav, već onaj tko je pogledao muzikal. Smatra da bi se dobro snašla i u hrvatskoj kulturi, a muzikal bi napravila po seriji Gruntovčani. Dudek i Rezika. Ja u Hrvatskoj bi napravila po tome muzikal. Stvarno, mislim, to bi bio i smiješan i muzika bi se mogla dobro napraviti i svi bi otišli to gledati, staro i mlado. Sa Priznam smo htjeli samo to reći da nije bitno ko, šta si, nego gdje si i šta radiš. Volim sve kulture toga svijeta. Ok, naravno, zbog toga jer mi je majka Slovenka i tata Hrvat, onda to još toliko više idem u srž te naše kulture i tako dalje. Miša s publikom dijeli svoj životni moto. Sve ono što ti život daje da ga uzmeš, a ne da si skroz nešto kritičan, da ne voliš, da mrziš, da ne. Život ti mora stvarati lijepe stvari. Ako ti daješ lijepe stvari, dobit ćeš lijepe stvari. Ako ne daješ lijepe stvari... Početkom ljeta gledat ćemo njen novi muzikal, Vesna, po motivima istoimenog slovenskog filma.